Dobili smo pitanje zašto je kod dijeljenja sa decimalnim brojem, zašto smo proširivali jedan i drugi član sa stotkom. Poanta bilo kojeg dijeljenja s decimalnim brojem. Broj koji je iza znaka dijeljenja mora biti cijeli. Znači ovdje iza znaka dijeljenja je broj 0,03. Znači on mora biti cijeli, zato ga proširujem sa 100. Ako ga proširujem sa 100, dobit ću trojku. Znači 0,03 puta 100 je 3. Znači, to je dio vezan iza znaka dijeljenja. E sad, ako sam proširila njega, moram proširiti i prvi broj. Znači, koliko smo proširili broj iza znaka dijeljenja, stolko isto proširimo i prvi. Znači, iz ovog dijela 0,3 također moram proširiti sa 100 i tu dobijem 30. Evo. Tako su učili da se to radi u petom razredu. Drugi je problem što oni nisu učili tamo razlomke i dijeljenje razlomaka, to se da objasniti i preko razlomaka. Ali imamo vremena za to. Znači, da, ovdje je znači najvažnija stvar zapamtiti kod dijeljenja, broj iza znamenke dijeljenja mora biti cijeli. Koliko ga trebaš proširiti da dobiješ cijeli broj, tako i broj prije znaka dijeljenja proširiš. Proširimo ovaj drugi, toliko moramo proširiti prvi. I to je sva mudrost. I to je to. Oni su to učili tako u petom razredu i zato se to tako radi. A zašto to može tako? Napišemo 0,3 podijeljeno s 0,03. Je u stvari, ali ovo ne znaju, ovo je objašnjenje zašto to može tako. To je 3 kroz 10 podijeljeno sa 3 kroz 100. Jel? I sad je ovo razlomak i njega ako pomnožimo sa, znači imamo omjer ili dijeljenje i to možemo proširivati. A ovo sad možemo riješiti drugačije, 3 kroz 10 puta 100 kroz 3 i onda i ovo kratimo, i ovu desetku i ostane nam, koliko nam je ostalo? 10. Isto koji gore. Jel? Ali ovo oni ne znaju. Znači ovo ne znaju, kako to ne znaju, onda moraju to rješavati onako kako su učili. To je novi plan i program ili novi kurikulum koji malo komplicira stvari. Ali ovako su učili, znači tako radite.